Bok, mogu li te nešto pitati? Bok, možeš, imaš minutu. Na skali od 1 do 10, kojem broju odgovara tvoje sadašnje raspoloženje? 10. Što si jutros prvo pomislio nakon buđenja? Snimanje. Otkri nam nešto o sebi što nitko ne zna. Ne može. Opiši svoj prvi nastup u dvije riječi. Sreća, lijepo. Zadnja pjesma koju nisi mogao izbaciti iz glave. Ne znam. Omiljeni pjevač, pjevačica ili grupa iz djetinjstva? Joj, ne mogu se sjetiti dalje. Što bi ponio sa sobom na put u svemir? Gitaru. Što prvo primjećeš na ljudima koje upoznaješ? Oči. Što bi učinio s dobitkom na lotu? Kupio kuću, studio, instrumente. Film ili knjiga? Film. U koje si doba dana najkreativniji? Večer. Da možeš putovati kroz vrijeme...